A Zagrebačku i Splitsku banku zbog nezakonitog poslovanja prijavila je HNB-u udruga Franak. Istodobno u 5 gradova održali su konferenciju za novinare. Spornim smatraju pokušaj banaka da retroaktivno propišu promjenjivu kamatnu stopu korisnicima koji su kredite ugovorili prije 1. siječnja 2010. Dvije banke time su, kažu udruzi Franak, prekršile zakon o obveznim odnosima i dovele korisnike kredita u zabludu. U Rijeci, Splitu, Osijeku, Dubrovniku i Zagrebu udarili su iz udruge Franak po Splitskoj i Zagrebačkoj banci i prijavili ih HNB-u da ih spriječi u svojevoljnom mijenjanju kamatne stope. Zahtijevamo od Hrvatske narodne banke da spriječi takvo nezakonito ponašanje Zagrebačke i Splitske banke. U protivnom, HNB će biti suodgovoran za povredu članka 284 zakona o obveznim odnosima. Oni žele legalizirati svoju kamatu nekakvim svojim čudnim izračunima u najmanju ruku, šalju građanima anekse ugovora, prisiljavaju da ih potpišu. Ukoliko ne potpišu, smatraju da su građani suglasni s njihovim načinom izračuna kamate. Smatraju da po novom zakonu mora postojati fiksni i promjenjivi dio te veća transparentnost. Definitivno je protivno zakonu o obveznim odnosima da oni retroaktivno primjenjuju neke odredbe i svoje akte donose nove ne poštujući uopće ni prava građana. Prozvane banke tvrde da posluju u skladu sa zakonom. Zagrebačka banka u cijelosti je uskladila svoje opće uvjete poslovanja s novo propisanim standardima transparentnosti određivanja kamatne stope. Definirajući nova pravila, primijenili smo zakon, vjerujemo, na ispravan način. Očekujemo da će regulator pojasniti elemente koji potencijalno mogu unositi nesporazume. HNB ovaj slučaj nije htio komentirati, valjda imaju pametnijeg posla.